Općina Križ na drugom LAG natječaju LAG-a Moslavina, koji je bio namijenjen jedinicama lokalne samouprave, članicama tog LAG-a, za predloženi projekt ostvario je potporu u vrijednosti od 247.000 kuna. Radi se o izgradnji tržnice na malo, odnosno prodajnog platoa sa postojećim uređenjem postojeće prometne infrastrukture. Općina Križ svoju tržnicu na malo namjerava urediti u centru Križa, točnije na parkiralištu iza župne crkve uzvišenja Svetog Križa. Vrijednost projekta ukupno je nekih 320.000 kuna, od čega bi trebali dobiti preko LAG Moslavine, odnosno preko sredstava EU, 247.000 kuna. To je dakle prodajni plato tržnice koji do sad nikad nije bio u Križu. Radi se o lokaciji i mjestu gdje bi naši lokalni poljoprivredni proizvođači, OPG-ovi, imali mogućnost dakle prezentacije, ali ujedno i prodaje svojih poljoprivrednih proizvoda. Početak realizacije tog projekta mogao bi biti ubrzo. Nas ništa ne ispričava da krenemo već u postupak nabave, što znači da bi evo sad u ovim proljetnim danima idealno se poklopilo s obzirom na vremenske prilike. Sad u narednom periodu će nam omogućavati da krenemo u samu izgradnju fizički, što znači da je sad slijedi onaj postupak, dakle, prikupljanja svih ponuda. Ja vjerujem da bi negdje između proljeća i ljeta to zaživjelo potpunosti i da bi tržnica bila otvorena. Načelnik Magdić istaknuo je kako se razgovaralo s potencijalnim prodavačima na toj lokaciji, koji su iskazali interes za nešto takvo u Križu.